Cijenjeni slušatelji, odgovorit ću na nekoliko pitanja koje me postavila jedna između naših slušateljica. Poštovani profesore, srdačno vas pozdravljam i molim, ukoliko je moguće, odgovoriti na sljedeća pitanja u jednoj od radio emisija Gospodine nauči nas vjerovati. Prvo, može li se u liječenju duhovne dimenzije govoriti o preventivi i u kom kontekstu? Pa mislim da je to jasno. Ponajprije, uopće ne postoji na duhovnoj razini nijedan čovjek koji je zdrav. Tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. Zlo nas napada i čim smo začeti, preko roditelja je prenesen već istočni grijeh. I već smo ranjeni. Prema tome, s te strane možemo govoriti da se mi moramo stalno liječiti i da moramo stalno imati na pameti uzimati lijekove. Dakle, ne samo oni koji su akutno bolesni i trebaju HG asistenta, nego svaki dan iznova. Tako da je HG terapija zapravo jedna vrsta duhovnog života, ali duhovnog života zaista čovjekovog duha. Ne onog duhovnog života kršćanskog koji je zapravo život duha svetoga, život milosti u duši. Treba razlikovati to dvoje jedno od drugoga. Osoba dalje pita, ako je to preventiva, koje duhovne lijekove u svakodnevnom životu osoba treba koristiti preventivno? Uvijek se opredjeljivati za dobro. Neprestano vjerovati u istinu. Stalno gledati u svojoj kući, imaš li kičaste slike ili ti na zidu vise kulturne, umjetničke, dobre. Jer kičaste razaraju ozračje ljepote oko tebe i u tebi. A prava kultura, prave slike, dakle, to liječe. Trebaš, dakle, na svakom koraku vidjeti je li tvoj govor ispravan, da li pozitivno govoriš, misliš li pozitivno, što si dobro napravio danas. Ako svaki dan tako radiš, radi se o tome, dakle, da ono što su transcendentali, ono što je moralnost, što je čestito, je dobro, da na to se upućuješ, to činiš, o tome razmišljaš. I treće, u kom odnosu je preventiva i makroterapija? Preventiva te liječi od toga da tvoj imunitet duhovni bude jači i da ne padneš brzo u zlo, čim te neko povrijedi, napadne ili dođeš u napast. Međutim, makroterapija znači liječiti sve, cijelo društvo liječiti u nečemu. Svi smo, na primjer, bolesti od istočnog grijeha i od grijeha. Na tome svi imaju istu, dakle, recimo, isti prvi lijek, a to je konverzija, obraćenje. Od zla prema dobru. Dalje, može li se u HG terapiji govoriti o univerzalnim lijekovima za sve duhovne bolesti, kao na primjer bit će dobro? Ne može i ne bih htio da tako radimo, da onda uzimamo jedan lijek pa da mislimo kao što to obično se misli, kako molitva zapravo liječi od svih bolesti. Ne, to ne smijemo raditi. Vjera liječi od svega. Ali ovdje, kad se radi o HG terapiji, postoje stotine različitih situacija i svaki čovjek je originalan i drugačiji. I zato ne može nekome ko će govoriti bit će dobro i njemu to pomoći. Zavisi koliko je to dobro što on govori povezano sa njegovim iskustvima dobro, sa njegovim srcem, sa njegovim emocijama. Ako je, onda djeluje. Vidio sam, poštovani slušatelji, da mnogim, više njih ima, kojima ne djeluje kad govori bit će dobro, ili ja mogu, ja hoću, ja vjerujem, ili znam kad praštaju drugima i mole za oproštenje i zahvaljuju Bogu za njega, ne djeluje u njima. Zašto? Jer da bi to moglo djelovati, ja moram misliti što to znači kad ja nekome oprostim. Moram biti tada svjestan. Ako sam ja svjestan da kad ja oprostim, onda znači ja tebe nikad neću povrijediti, ja tebe nikad neću suditi, ja tebe neću pozivati na odgovornost, ja se neću protiv tebe boriti, ja neću nikad biti protiv tebe. To znači oprostiti. To znači ja sebe oslobađam od osvetoljubivosti, od mržnje i tome sličnoga. Drugim riječima, dakle, neko ko to zna, taj će izvrsno, sigurno, efikasno sebe liječiti. Neko ko ne zna i ko nije nikad doživio, šta to znači reći oprosti mi? Da to znači reći nemoj me kazniti, nemoj vikat na mene, žao mi je, nemoj me opominjati i tako dalje. To znači moliti za oproštenje. To znači reći žao mi je, oprosti mi. Prema tome, dakle, svaki čovjek je drugačiji i svaka rana duhovna je drugačija i treba je drugačije liječiti. Međutim, sigurno, ako je netko toliko dobro već uvježban da zna šta to znači bit će dobro, da vjeruje, dakle, ono u transcendentali, da je apsolutno bitak, da je on dobar,
apsolutno, i da je Bog sve mogući apsolutno dobar. I onda kad govorim bit će dobro, ja zapravo vidim da se ja približavam Bogu i tom bitku, da ja u njega ulazim, da ja zapravo iz valova zla prelazim na kopno, da sam siguran. I ukoliko ima čovjek tu sliku u sebi, onda to djeluje. Dakle, samo verbalno izgovaranje ne vrijedi. Jezik ne može liječiti. Ne može glas liječiti. Glas mora imati riječ, a riječ mora imati značenje, a značenje mora biti ukorijenjeno u srcu. Zato Isus kaže da riječi izlaze iz srca i da tako djeluju. Sljedeće pitanje, smatram kako je važno u hagioterapiji jasno razdvojiti dijagnozu od terapije. Zašto to navodim? Zato što je u praksi čest slučaj da se hagio pacijentu odmah nudi pozitivan govor kao lijek, ne utvrđujući stvarnu dijagnozu. Na taj način stanje duhovnog zdravlja se poboljšava, ali se ne posreduje cjelovito zdravlje. Možete li nam pojasniti, radi li se u ovom slučaju o posredovanju djelomične terapije ili to je jedan od načina kako hagio pacijenta pripremiti za prihvaćanje adekvatne terapije? Znamo da je prva i temeljna terapija da pacijentu se protumači o čemu se radi u slučaju njegove bolesti i u slučaju terapije. On treba to osjetiti u sebi jasno, kako duh djeluje, koji su mehanizmi duha, na koji način se zapravo to događa. Šta se njemu dogodilo kad je došao do toga da je došao tražiti pomoć i liječenje. Što se njemu dogodilo? Kako zapravo duh, kad negativno govori o mislima i tako dalje, kako se on razara, kako se razara mozak. Trebamo dakle najprije temeljito, vidljivo upravo prikazati to što je njegova bolest i što je onda terapija. Bez toga ne vrijedi ni govoriti bit će dobro, neće biti dobro, jer hagio pacijent ne razumije, on brblja i priča i samo će ostati razočaran. To je kao da liječnik nekom pacijentu dane lijek, a on ga stavi u džep i kaže, izliječit ću se, lijek je tu, uzeo sam ga. Ma nisi uzeo, čoveč, stavi si ga u džep. Zbog toga, dakle, uvijek mora se dobra dijagnoza i odmah protumačiti, temeljito protumačiti da hagio pacijentu bude totalno jasno, tek tad smiješ sve moguće lijekove na njega primijeniti. I onda četvrto, u hagioterapiji govorite kako je zlo uzrok duhovne boli, patnje i bolesti svakog čovjeka. Kada se čovjek okrene dobru, odvoji od zagledanosti u zlo ili vezanosti u zlo, čovjek ozdravlja. Može li se reći kako se posredovanjem duhovnih lijekova osoba oslobađa od zla za dobro, za život, zdravlje, rast i razvoj? Rekli smo 100 puta, ne smijemo se boriti protiv zla, jer ćemo biti poraženi, jer ćemo biti prevareni, jer zlo je ništa, zlo je manjak dobra. Treba se boriti za dobro. Prema tome, kad se boriš za dobro, ja sam stvar da zla nema. Stoga, što znači osloboditi se od zla? Osloboditi se od zla ne znači reći neću više griješiti, nego znači reći idem čini dobro, tad si oslobođen. Samo se na pozitivnom, na temeljom, na postojanju možeš izliječiti, dakle, i drugačiji biti. To jako dobro treba paziti kako ne bismo pravili ovdje egzorcizame koje kakve slične stvari. Nema toga tu. Ne istjerivati zlo, ne istjerivati mrak iz kuće, nego upaliti svjetlo. Evo, to je uvijek ono temeljno pravilo.